i njoj se to svidilo. Početci su bili jako zanimljivi. Recimo jedan detalj, prvo natjecanje, nikako otac ju nije htio pustiti na natjecanje. Mama je tu odigrala glavnu ulogu, nagovorila je oca da ju pusti i sa prvom zlatnom medaljom sve to krenulo. Pa da, Barbara je krenula kao u prvom razredu osnovne škole i prošao sam sve njene uspone i padove ljubavi, prijateljstva, svađe sa roditeljima, sa prijateljicama. I tako da zajedno smo i odrastali. Ja sam nju počeo trenirati isto sa 20 i nešto godina kad sam ja bio na zalazu svoje natjecateljske karijere. I naravno da sam se emotivno vezao za nju i ona je, jednostavno ona je kao dijete, kao moje dijete koje s kojima sam provao cijeli život i da nema nje, ne znam, mislim da bi jedan dio mene jednostavno ne bi postao, ne bi bio potpun kao osoba. Hoćete katati, jel tako?